O Marijo, Majko Božja, predajem svoju dušu tvojoj ljubavi i brizi. Daj da ti uvijek ostanem vjerna i da moja želja, riječi i djela budu tebi po volji. O ljubljena Majko, molimo te kroz dobrotu Gospodina Isusa Krista, tvog božanskog Sina, da mi podariš snagu za vođenje života prema tvojem svetom nahođenju. Ispuni moje srce dobročinstvom, čistoćom i ljubavlju. Daj mi da osjetim tvoju prisutnost u svako doba, a posebno u trenucima prelaska u vječni život. Tada me, Marijo, zaštiti od zloga, neprijatelja naših duša i izvedi na pravi put, put Božji. Amen.